Dobar dan, ja sam Andreja Duvančić iz udruge U ime obitelji. Mi smo na našoj internetskoj tražilici e-roditelj, prvoj takvoj tražilici u Hrvatskoj, na kojoj roditelji mogu otkriti sve što ih zanima o financijskim potporama na koje imaju pravo temeljem rođenja svoga djeteta, pokrenuli digitalno savjetovalište na kojem roditelji mogu međusobno davati savjete, pogledati i potražiti neke informacije i pogledati različite videe, pogledati različite sadržaje na koje mogu pronaći korisne savjete i informacije, ali i sami davati savjete, jačati se i educirati u roditeljstvu i odgoju svoje djece. S obzirom na informacije koje primamo od vas roditelja, snimili smo nekoliko videa sa stručnjacima o temama za koje ste vi roditelji rekli da vas zanimaju. Pa evo, moja današnja gošća je gospođa doktorica Iva Buljan-Tomić, koja je na specijalizaciji pedijatrije u Mostaru i koja će s nama govoriti da danas o temi dojenja. Evo pa i ja kao trudna žena, mama po prvi puta, meni je to jako zanimljiva tema, ne znam ništa o njoj ovako detaljno. Prošla jesam teče za pripremu za porodništvo, ali evo, imam i ja puno pitanja s kojima sam se susrela kao totalno zelena mama, a vjerujem i da će puno roditelja koji će to tek postati, a i puno roditelja koji već jesu, koji već doje mame, moći naći neke odgovore i zanimljive informacije koje će im biti od koristi. Pa evo, hvala vam što ste došli, što ste izvolili svoje dragocjeno vrijeme za ovu prebitnu temu i evo, dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. Drago mi je da postoji jedna takva platforma na kojoj možemo svi naći neke informacije i svi pomoći jednim drugima da što imamo manje problema u roditeljstvu u kojemu niko nas nije baš u životu pripremio i nitko nije završio školu. Ali evo, nadam se da ćemo u sklopu raznih radionica i predavanja uspjeti što bolje pomoći jedne drugima. Hvala na pozivu. Tako je. Evo pa, zapravo možda bi mogli početi sa jednim ovako najbitnijim pitanjem koje zapravo svaka trudnica želi znati. Što je najvažnije za uspješno dojenje? Teško pitanje koje je teško i nije teško. Zašto? Za dojenje, uvijek kad gledate slike, nekako su to vesele mame, isfenirane, odmorne, to dijete tako lijepo na prsima. Međutim, nije to uvijek baš tako ni jednostavno, ni lako. Mislim da je bitno da uz majčinu želju da doji, bitna priprema tijekom dojenja i bitna podrška obitelji. Dakle, tokom trudnoće majka se može informirati, pročitati što više članaka. Ne moraju to biti nikakvi znanstveni članci, niti može na Googleu naći dovoljno stručnih članaka u koji su napisali pedijatri, sestre, primalje. Zaista danas je raznovrsno i na našem jeziku i na stranim jezicima. Može razgovarati s majkama koje doje, što je njih mučilo, vidjeti što je potrebno, je li potrebna neka njega prije, što se sve može očekivati pri tom početku dojenja. A zatim kad se dijete rodi i kad dođe kući, shvatiti da nije ona neka super mama, ni supermen, niti da treba se odmarati da bi dojenje bilo uspješno i da treba potporu u kuhanju, potporu u njezi djeteta i psihološku potporu da kad ne ide, da to nije smak svijeta. Odlično, slažem se svakako da nas mame zapravo često osjeća usamljeno, posebice kad je dijete još jako malo jer su stalno sa djecom i nekako postoji taj problem da se žena osjeća kao izolirana malo, upravo zato što je fali to razumijevanje okoline, kako se sad ona osjeća, kako da uspostavi taj kontakt sa djetetom putem dojenja da bude što uspješni. Pa evo, kako se onda trudnica zapravo može pripremiti unaprijed za dojenje? Dakle, osim ove želje i psihološke pripreme, rekla sam da treba pročitati što više. Dakle,
Nekada ja kažem majkama koje su možda došle u ordinaciju, a nisu imale, prethodno dijete nisu dole, sad su trudne i žele unaprijed neki savjet kako, jer prvi put nije bilo uspješno iz nekog razloga. Ja im kažem da možda čak i uzmu lutku pa pokušaju, pregledaju neke videe i čak vježbaju, jel? Dakle, šta je često ih može dovesti do toga da ne dođe do uspostave dojenja, jer čak i taj pressing koji sebi stave moram, jel? Mogu iščitati, dakle, koja je to njega bradavica. Nije potrebno bradavice njegovati prije poroda. Jedino može se mazati, ali nije nužno da će biti to uspjeh ili neuspjeh dojenja. Dakle, da nabave kreme za njegu bradavica, da grudnjake za dojenje pripreme, da pročitaju članke koje su kako treba prihvatiti dijete, kako mogu nabaviti jastuk za dojenje ili poziv, vidjeti kako bi to moglo se praviti, kako koji je uspješan hvat bradavice, tako da i pročitati o komplikacijama u prvima danima dojenja. Tako da kad već budu rodile i budu iscrpljene i uplašene i onda, aha, vidiš, ja sam pročitala da možda imam ragade, idem sad ono naći što sam pročitala pa da vidim kako ću te ragade riješiti. Ili ako dosta česta stvar, prepunjenost dojki. Aha, ima prepunjenost, idem sad vidjeti ono. Tako da na neki način, ili ako su razgovarale s majkama koje su dojele ili su imale neuspješne pokušaje dojenja, da vide koji su to bili razlozi i da ih pokušaju izbjeći. Mislim da što više pročitaš, pogledaš videa, pogledaš slika i iskustava, premda nisu ni sva iskustva, forume i tako neke neprovjerene stvari treba izbjegavati, ali ove stručne članke mogu se pročitati, tako da mislim da će onda i ako dođe do nekog problema biti lakše ga prevazići. Zašto je dojenje važno za dijete, ali i za majku? Pa dojenje je najbolji način samim tim što je prirodan za prehranu novorođenčeta. Postoji, dakle, mi se bavimo samo medicinom temeljenom na dokazima. U mnogim radovima dokazano su dobri utjecaj dojenja na dijete. Ono što je svakako zabilježeno je kraće razdoblje infekcija u dojenačkoj dobi. Dakle, dojena djeca su rijeđe bolesna. Ako su i bolesna, nisu bolnički liječene, dakle te infekcije su blaže, jer imunološki sustav radi majčinog mlijeka nekako bolje razvijen. Crijevna flora je isto tako bogatija i bolje razvijena. Rijeđe su crijevne infekcije, ukoliko dođe do njih, one brže prođu. Sve je više istraživanja koje potvrđuju da su ove alergijske bolesti manje se ispoljavaju kod djece koja su dojena. Isto tako upalne bolesti crijeva. Tako da dugoročno, ne samo dakle trenutno dok je dijete dojeno, nego je se pokazalo i kasnije u djetinjstvu da su ove bolesti rijeđe kod dojene djeci. Neke su stvari još uvijek nedovoljno istražene, jel? Ali za ove bolesti koje sam navela su znanstveno dokazano u velikim studijama da su kod djece rijeđe. Za majku, osim dakle emocionalne veze koju dijete stječe s majkom, utvrđeno je da majkama kraće traje ovo krvarenje poslije poroda, da je regulacija tjelesne težine bolja, tako da i taj psihički moment na majku je puno povoljniji ukoliko ona doji. A što kada dojenje unatoč silom trudu pod navodnicima ne ide? Sad je također to u fokusu, jer je dojenje jedno vrijeme, tamo nekad ranih 90-ih, dojenje je prestalo biti in.
Jel? Međutim, sada je ponovo povratak na velika vrata i grujanje je ponovo in. Međutim, neke majke u silnoj želji jednostavno ne uspiju uspostaviti dojenje. I mislim da tim majkama isto treba pomoći i ne može ni dojenje pod svaku cijenu. Uzroci da ima nedostatak mlijeka su jako rijetki. Međutim, neka djeca, nažalost, po rođenju borave u bolnici duže vremena, počnu se hraniti bočicom i nikada kad se budu otpuštena iz bolnice, bolnice ne uspiju prihvatiti dojku. Neke majke jednostavno budu u silnoj želji pregore, pa budu jako nervozne, onda to dojenje ne ide, ili ako nemaju dovoljnu pomoć, jednostavno psihički stanje majke jako utječe na uspješnost dojenja. Sva nervoza, ukoliko je majka ima, prenosi se na dijete, tako da što dijete više plaće, majka nastoji tu dojku više prinijeti i onda samo se situacija pogoršava, dijete više plaće, majka drugu dojku, nekad kad ne ide bolje da neko drugi uzme pa preskoči se jedan obrok pa pokuša se umiriti dijete nego da se nešto da se šteti i majci i djetetu. Dakle, i mliječne formule su sasvim ok. Dakle, dojenje je izbroj broj jedan, ali ukoliko nanosi više štete za oboje nego korist, dakle, dijete prije svega treba sretnu, zadovoljnu i odmornu majku. Tako da nije nužno da mora biti dojeno. Tako da majke trebaju naći sebi način oprostiti ukoliko to unatoč svim naporima, savjetima nije uspjelo. Evo ono što je mene zanima kao prvu mamu po prvi puta, što se tiče onih prvih sati nakon poroda, kako dojiti? Dakle, bitno je prinijeti dijete već dosta rodilišta, ja se nadam, većina nastoji da čim dijete se bukvalno okupa već u porođajnoj sali se stavlja majci na prsa. Dakle, dojenje je refleksna radnja i bebe, ukoliko su naravno zdrave, bez problema prihvati dojku. Možda će to iz početka zbog bolova, uzbuđenja i svega biti malo nezgrapno, ali je bitno da se dijete prinosi prsima, da leži na majčinim prsima, ne mora na dojci, čisto da osjeti i onda polako prihvati dojku. To prvo mlijeko koje se zove kolostrum je izuzetno važno. Ono ima jako puno zaštitnih tijela koje su blagotvorna za dijete. To su bukvalno zlatne kapi. Jako ih je malo. Tako da koliko god majka uspije, naravno ako se osjeća dobro, bitno je da stavi. Pa onda ovo sve ostalo se može poslije dok majka malo se odmori, ali bitno je da se ipak taj prvi tren čim može prije stavi na prsa, pa koliko god, 5 minuta, 5 minuta. Treba li dojenje boljeti? Po pravilu ne. Dakle, ukoliko dojenje boli, nešto nije u redu. Iako knjigu, ne znam, su upisala muškarci ili nekoliko nije dojio, iz početka to nije baš ugodan osjećaj. Dakle, bradavica ima jako puno živčanih završetaka, vrlo je osjetljivo područje i naravno kad ga dijete počne sisat, da to nije baš najugodniji, nije potpuno bezbolan osjećaj. Možda jest nelagodan, ali u biti ne bi smio boljeti. Ukoliko boli, onda vjerojatno hvat djeteta nije dobar. Što je potrebno napraviti? Dakle, dijete nježno, može se staviti prst u put dječje usne i odvojiti dijete od bradavice i ponovo, dakle, primicati kad dijete otvori jako usta, da stavi, dakle, ne može staviti samo, treba staviti čitavu bradavicu usta i vrlo često se desi, vidjeli smo u praksi, da dijete sisa svoju donju usnu. Tako da uvijek treba pogledati je li usnica donja vani, jeli što više donjeg dijela, taj koji zahvaća donji dio usne, jeli unutar usta. I majke će onda vidjeti da što je više bradavice u ustima,
to će dojenje biti manje bolno. Tako da u pravilu blaga nelagoda može postojati, ali bol ne bi trebalo biti. Pa sad mi se nameće i pitanje, koje su zapravo prve i najčešće poteškoće pri dojenju? Ono što smo mi u praksi primijetili, dakle, najčešće su to ragade upravo koje nastaju, dakle, ranice oko bradavica koje nastaju upravo zbog neadekvatnog hvata. Dakle, dijete žulja bradavicu, ona je vrlo ispočetka nježna i nastane ozljeda kože i stvori se ragada koja kasnije se može iskomplicirati drugim stvarima. Osim ragade, to su plosnate bradavice koje se mogu, dakle sad imaju pomagala, kišobrančići koji mogu bradavicu izvući, ali to ne treba koristiti predugo. Dakle, bitno je samo da se nekoliko dana s tim kišobrančićem, za majke po pola godine dojiti sa tim kišobrančićem, što nije potrebno, njega je treba nastojati samo da se izvuče bradavica i onda pokušati što više dojiti bez nastavaka. I ono što je mene u praksi najviše iznenadilo, najčešće je to što majke muči početna prepunjenost dojki. Dakle, negdje drugog do šestog dana, obično treći dan, dođe do, majke kažu, nadošlo mlijeko, jel? Do početne te prepunjenosti koja je fiziološka pojava. I onda se dojka neadekvatno se prazni i dolazi do zastoja mlijeka. Ukoliko još ima ragada, ulaze infekciju, eto mastitisa. I kad dođe mastitis, vrlo često dođe do odustajanja od dojenja. Početna prepunjenost dojki se vrlo jednostavno može riješiti. Dakle, što je bitno kod početne prepunjenosti? Kad je dojka prepunjena, dijete je još vrlo malo, nema uopće snage sisati jer je to mlijeko toliko nadošlo da ne može ni da povuče. Bitno je prije podoja dojku razmekšati i to je prvi malo staviti topli oblog i to prvo mlijeko lagano izmust rukom nježno, ukoliko znači to ima neka kvržica da je se mlijeko nakupilo i onda ponuditi mlijeko. Majke kažu imam mlijeka, mlijeko kapa. Obično kapa radi te prepunjenosti, a u biti je iza došlo do blagog zastoja. Tako da obavezno u početnim danima kad je ta prepunjenost oblog blago izmasira da popusti i onda ponuditi podoj. Nakon podoja staviti hladan oblog. I još jedna stvar koju često majke griješe, izdajaju da im bude lakše. U redu je izdajati, ali ne potpuno. Dakle, izdoji se mlijeko na dojci kad je ta početna prepunjenost samo do ondje kad ne osjetite više bol i tu prepunjenost. Ako vi izdojite potpuno, mlijeko još više nastaje jer je to povratna sprega. Jel? Neka više nastaje što je više izašlo. Tako da je potrebno samo lagano izdojiti da popusti ta početna prepunjenost. I nakon što prođe to, ako prođe, ako Bog da bez mastitisa, stvarno ta uspostava dojenja nakon ta prva dva tjedna kad ta početna prepunjenost prođe i kad se uspostava već je dosta dobra, onda uglavnom ne bude više problema. Znamo da je novorođenče dovoljno podojeno kada ono samo odvoji se od majke ili kako? Da i ne. Dakle, ne treba imati neki kao timing, jel? Koliko dugo podoj treba, to je dosta individualno. Iz početka to kažu obično 10 do 15 minuta, premda to je individualno od djeteta do djeteta. Najbolji parametar znati da je dijete dovoljno pojelo je broj mokrih pelina. Dakle, dijete koje jede je jednako dijete koje mokri i ima stolicu, ali stolice su dosta varijabilne. Dakle, najbitnije je mokrenje. Ima odličnih šematskih prikaza na internetu kao broj mokrih pelena, samo se tako ukuca. Imate tablice po danima koliko je za koji dan broj mokrih pelena dovoljan. I ukoliko, dakle, ne treba se izdajati, mjeriti količinu mlijeka i to. Ako dijete pojede, mokri, spava i fino, to je sve okej. Okay.
Tako da mislim da se roditelji previše plaše bespotrebno. Što je dojenje na zahtjev? Dakle, skoro smo odgovorili već na ovo pitanje. Dakle, imamo to dojenje prema rasporedu, jel, koje obično ide kod od djece koja su na ovom mlijeku iz mliječnim formulama. Dojenje je na zahtjev, dakle, kada dijete traži. Nekad dijete ne gladno, nego jednostavno traži blizinu majke i to je ok. Dakle, može se ponuditi, iako je dojelo prije pola sata, možda jednostavno nije završilo, ga je nešto mučilo, tako da ukoliko dijete traži dojku, treba vratiti. I to se preporučuje, najzdravije je i samim tim to i diktira dužinu podoje. Dakle, možda je dojelo 15 minuta prije, a nakon pola sata traži ponovo, možda jednostavno želi malo da se utješi, pa će zaspati to. I to je skroz ok. I dakle, to je najbolji način dojenja, dojenja na zahtjev. Što dojilja smije i treba jesti? Kako hrana tu ima ulogu? U puku je bilo dosta prijepora u narodu, jedi ovo, jedi ono. Znanstvena zajednica je prilično oko toga striktna, dakle ne postoji hrana koju treba izbjegavati dojilja. Čak ni ove alergine, kao nemoj jesti jagode, nemoj jesti kikiriki, dakle nema znanstvenog temelja da to zaista, to je više kulturološki uvjetovano. Primjerce, najčešće taj primjer je široko rasprostranjen, kaže u Indiji se preporučuje dojljama češnjak, dok kod nas ni pod razno, jel? Tako da ukoliko majka ne primijeti da djetetu nešto smeta, može jesti bilo koju hranu. Ono što je najbitnije je dovoljno hidracije, dakle dovoljno tečnosti u vidu najbolje voda. Ako baš želim tu i tamo neki čaj, suk, kofein također je dozvoljen do 2, ne treba pretjerivati, 2-3 šoljice dnevno, tako da raznovrsna prehrana kuhana, što bogatija radi zdravlja majke, pušenje razno, alkohol također, tako da, a ovo se alergena hrana, dakle, prema posljednjim preporukama nije potrebno izbjegavati. Kažu da je beba može osjetiti ovoga okus u mlijeku, okus onoga što je mama jela, pa tako. Eto tako, je, je. Duda varalica, treba li duda varalica djeci koja su dojena? U pravilu ne. Dakle, ima u dojenčadi nešto što se zove refleks sisanja, koji iščezava negdje sa pola godine i djeca koja su dojena s tim dojenjem na zahtjev, taj svoj refleks sisanja zadovolje. I duda varalca ih u biti samo može zbunjivati, dovodi do toga da djeca se nagutaju zraka i to tako da u pravilu duda varalica se dojenoj djeci ne preporučuje. Kada onda najbolje započeti sa dohranom djece koje su hranjene majčinim mlijekom? Stav Svjetske zdravstvene organizacije i ovog američkog društva za gastroenterologiju u pedijatriji je isključivo dojenje do dobi od 6 mjeseci. Prema smjernicama može se početi sa krajem 4. mjeseca, premda je najbolje da se doji samo 6 mjeseci, ali nije greška. Dakle, prije 4. mjeseca ne, od 4. do 6. po želji ili preporuci pedijatra, ako nešto je, šta se može desiti, majčino mlijeko je slabije bogato željezom, pa ukoliko se neka djeca anemična, da se kaže da se krene sa povrćem koje je bogato željezom i tako, ali u pravilu 6 mjeseci, u tom periodu 4 do 6 je isto može se, nije greška. Ono što isto dosta često treba li dojenom djetetu ikakvi dodatni napici tih prvih pola godine, voda, čaj, možda čaj, kamilica, komorač, ne treba. Može, ali ne treba. Zašto? Zato što je majčino mlijeko jedan fenomenalan božji dar nama, dakle, kad je ljeto, više je vodeno, jer su djeca žednija, tako da tijelo se prilagođava potrebama djeteta.
Tako da prvi dio mlijeka kad dijete krene podoj je vodenasti da bi se dijete, da bi se ta potreba za vodom ispunila, i onda pri kraju je bogatije proteinima i masti. Tako da zato je bitno da se dojka podoji do kraja, da se ne mijenja na drugu dojku prije nego što se jedna dojka u potpunosti isprazni, jer šta se može desiti da dijete ne dobiva na težini jer pije samo taj vodeni dio, jel treba dojku istoji do kraja, ako i dalje je glavno prebaciti na drugu dojku, premda je sasvim ok jedan podoj, jedna dojka, ali je bitno da se dojka isprazni do kraja. Zapravo tijelo majke je toliko čudesno da uvijek nekako se to prilagodi djetetu i sva ta pitanja koja zapravo mame imaju, šta ovo, šta ono, šta ako, ne moraju toliko brinuti jer je to sve po automatizmu već riješeno na neki način. Dobro, a što kada se majka razboli? Postoji li neka situacija kad majka ne smije dojiti? Ne bi ulazila u previše detalja, u pravilu majka kad je bolesna može dojiti. Dakle, ove hunjavice COVID majke, koje pozitivne majke mogu dojiti svoju djecu, što više, vrlo su rijetke i inače u praksi te indikacije za kontraindikacije za dojenje od strane majke pa i od strane djeteta. Obično su to neke teške bolesti koje biti bi dojenje iscrpljivalo majku, tipa da majka ima neku onkološku bolest ili aktivnu tuberkulozu ili. Dakle, ove obične bolesti upale pluća, viroze i to, ukoliko se majka dobro osjeća, može nastaviti dojiti. Ono što je dosta čest problem je terapija majke. Ako majka uzima neku terapiju, kroničnu ili neku akutnu, dakle, postoji jako puno antibiotika koji se mogu dati. Dobiju žene upalu mjehura, upalu grla. Dakle, može se, treba reći za molit svog obiteljskog liječnika da terapiju prilagodi dojenju. Jer ima dovoljno sigurnih antibiotika. Imali smo jako puno problema jer ono, ljudima se, nažalost, ja nekim kolegama ne da provjeriti, pa da ono kao prestanite dojiti, pa nije to baš ono tako nijednostavno ni. Dakle, postoji web stranica LactMed na koji se može unijeti sastav lijeka i vidjeti je li ta lijek kompaktan sa dojenjem, tako da ne treba prekidati. Ako majka ima hunjavicu ili bilo šta, nastavi dojenje, jer majka proizvodi prototijela i tako pasivno imunizira svoje dijete, tako da evo, to je to, dakle, LactMed baza podataka gdje se može provjeriti za svaki lijek. Naravno, ako za ove druge kontraindikacije, ajde se svom liječniku pa se dogovorite ili pedijatru. Obzirom na iskustvo, evo, ovo su bile jako korisne informacije, imali nešto posebno što biste mogli htjeli preporučiti majkama koje doje? Pa da se ne boje, da se dobro pripreme, da nije jednostavno, ali da je vrijedno. Ja sam uskoro pedijatar, imam jedno 4 godine staža dojenja. To je jedan divan osjećaj i svakome bi poželjela da je zahtjevno. Nekad je jer si umorna, budi se beba po noći, niko ne može bebu nahraniti umjesto tebe, ali znaš da činiš najbolje što možeš svom djetetu. Tako da vrijedi sve pročitati, pripremiti se, pa evo, ukoliko sve po porodu prođe glatko i ne bude komplikacija, kažem, majke se trebaju oprostiti ukoliko dijete završi na neonatologiji pa dođe za 15 dana kući pa ne uspije. Nije ništa to šteta, ni će dijete biti zakinuto, ako uspiju, onda je to stvarno super. Ukoliko ne dođu do dobre informacije, neki dalje traže informaciju, ne postoji, ne riješi problem i nek uvijek slušaju pozitivne primjere. Jel, da, naime, žene imaju stvarno strašnih problema s mastitisima, malo tamo, ali ima jako puno žena koje imaju jako stvarno lijepa iskustva i evo, trebaju se ohrabriti i pokušati. Ima dovoljno podataka koje mogu pročitati i naći problem ukoliko je do njega došlo. Na kraju krajeva, to je prirodno, pa mame najčešće zapravo brzo uhvate grip
shvate kako to treba ići, tako da dobro. Doktorice Tomić, hvala vam puno što ste izdvojili ovo stvarno vrijeme za ovaj divan razgovor. Mislim da će ovdje roditelji pronaći puno korisnih informacija i oni koji žele postati roditelji. I evo, nadam se da ćemo moći ponoviti ovaj razgovor na neku drugu temu. Vi, roditelji, evo, čekamo vas, slobodno nam šaljite što vas još zanima što se tiče roditeljstva i odgoja, a mi ćemo i dalje u ovakvim razgovorima vam otkrivati detalje koje vas zanimaju. Evo, srdačan pozdrav i do sljedećeg razgovora. Hvala na pozivu, doviđenja.